Bilo bi prirodno da predsjednik Republike bude ovdje. Obilježavamo dan državnosti, to je jedan od najvećih, ako ne i najveći državni praznik. Međutim, odabirom pokazujemo koje vrijednosti štujemo. Mi smo ovdje kako bismo iskazali zahvalnost svima onima koji su sudjelovali u izgradnji države, onima koji su donosili te ključne odluke, hrvatskim braniteljima, predsjedniku Tuđmanu, i to je naš odabir. Predsjednik Republike očito ima neke druge odabire, i to je to njega. Je li problem u tome što se nije tražio konsenzus prilikom ponovne promjene datuma obilježavanja? Pa 30. svibnja bio je jedan od datuma koji je hrvatski narod prihvatio. Sjećamo se da je u 90. godinama to zaista bio trenutak s kojim su se svi mogli identificirati. Nažalost, početkom 2000. godina, kada se promijenila vlast, potpuno nepotrebno išlo se mijenjati državne praznike i nakon toga dolazi do određene konfuzije. Mi smo donijeli odluku kao vladajuća većina da ponovo obilježavamo ovaj dan kao dan državnosti. Neki se s time ne slažu, ali bez obzira na to trebali bi sudjelovati, jer to su odluke legitimnih i legalnih državnih institucija. Ali ni